sada. Vrijeme je da podignemo um iz tijela. I da podignemo svoju energiju krećući se od čestica do valova. Od materije do energije. Od života na preživljavanju do života na kreiranju. Prevaziđite materiju, transmutirajte tkivo i budite alkemičar i pretvorite ograničavajuće emocije u inspiraciju i oslobodite se. I dišite na nivou intenzivne energije. Hajmo, idemo sada. Stisnite te intrinzične mišiće na dnu zdjelice, perineum, donje trbušnjake, gornje trbušnjake. I dok podižete te mišiće gore i unutra, udišite kroz svoj nos u jednom dugom, polaganom i mirnom udahu. Podignite tu energiju sa svog perineuma, kroz svoje donje trbušnjake, kroz svoje gornje trbušnjake, kroz svoja prsa, kroz svoje grlo, kroz svoj mozak, skroz do vrha tjemena i držite ga na vrhu tjemena i dozvolite svojoj energiji da prati vašu svjesnost. I držite ju i stisnite. Idemo, držite ju. Izdišete, opustite se. Hajde, budite svoj junak. Prevaziđite sebe. Oslobodite tijelo od prošlosti. Hajde, idemo ponovo. Kao da podižete tekućinu kroz slamčicu. Udišite na svoj nos i stisnite intrinzične mišiće. Hajde, podignite tu energiju sa svog perineuma skroz do vrha tjemena i držite ga na vrhu tjemena i dozvolite svojoj energiji da prati vašu svjesnost. I držite ju tu. Idemo, držite ju. Kreirajte svoje osobno elektromagnetsko polje. Izdišite, opustite se. Idemo ponovo. Izvlačimo um iz tijela. Stisnite te intrinzične mišiće, perineum, donji trbušnjaci, gornji trbušnjaci. Udišite kroz svoj nos. Podižite tu energiju svog tijela cijelim putem u svoj mozak i držite ju na vrhu glave. Hajde, držite ju. Držite ju. Hajde, natjerate tu energiju da se diže u vaš mozak i držite ju. Držite ju. Još ju držite. I dok izdišete, opustite se. Oslobodite tijelo od prošlosti. Morate kultivirati nivo intenziteta koji je veći od tvrdo upisanih programa u vašem mozgu i emocionalnih sjećanja u vašem tijelu. Hajde, idemo sada. Stisnite te mišiće i udahnite kroz svoj nos i podignite tu energiju sa dna vaše kralježnice skroz gore do vrha vašeg tjemena. I budite prisutni sa svojom pažnjom na vrhu tjemena i držite ju na vrhu tjemena. I neka vaša energija prati vašu svjesnost. Držite ju na tom mjestu, stisnite i držite ju. Držite ju.
Hajde, učinite to čudo. Pretvorite ograničavajuće emocije u inspiraciju. I dok izdišete, opustite se. Upotrijebite svoje tijelo kao instrument svjesnosti. Idemo. Stisnite te intrinzične mišiće. Hajde, podignite ih gore i stisnite ih maksimalno prema iza i udahnite kroz svoj nos. Ajmo. Podižite tu energiju cijelim putem do vrha svog tjemena i držite ju na vrhu tjemena. Držite ju. Držite tu energiju. I dok izdišete, opustite se. Idemo ponovo. Stisnite te mišiće i udahnite kroz svoj nos. I podignite tu energiju. Držite ju. Sa namjerom da podignete um iz tijela i oslobodite sebe od energije iz prošlosti. Držite ju. I dok izdišete, opustite se. Hajde, postanite taj vortex. Stvorite polje oko sebe, oslobađanjem te energije. Nemojte ju čekati. Idite za njom. Morate ju htjeti. Idemo još jednom. Potegnite maksimalno ovaj put. Udahnite i stisnite te mišiće i podižite tu energiju od svog perineuma kroz svoje tijelo, cijelim putem do vrha vaše glave. Stisnite i držite ju na vrhu glave. Držite ju. Držite ju. Još ju držite.